U vrijeme čestih vibracija ugasi vibru i upali smirilicu. Jedinstveni rington nastao umirivanjem vibracija potresa. Preuzmi smirilicu i doniraj za potresom pogođena područja. Tako smiruješ sebe, a i okolinu. Više na cinipravustvar.hr. Ti povezuješ. A1. Meni je ta generacija, recimo, to je zanimljivo, znači Dinamo je u jednom trenutku u svojoj momčadi imao Luku Modrića, Eduarda da Silvu, Vedrana Čorluku i još 3-4 igrača koji su kasnije bili barem povremeni reprezentativci. U istom trenutku. Znači zlatnu loptu, jednog od najboljih strijelaca, Branića koji je igrao godinama i u Premier ligi i kapetan reprezentacije i tako dalje. I u Europi se nije napravilo ništa. Da, ali su oni bili mladi igrači još uvijek. Zbog toga, jel? Da. Nije to drugo. Ostatak momčadi je pitanje kako je složen. Prvo, ajde da sad ne seciram igrače po kvaliteti, ali ajde po kvaliteti nekakvoj. A i drugo, po slaganju momčadi. Ja ću vam sada reći ova momčar koju sam ja, pričali smo sad o toj ligi za bedaka, jel, kako je to ispalo i tako dalje. Nismo do kraja, ali to je to. Taj momčad to ljeto 2004. napravljena iz hrvatskih mladih reprezentativaca sa svih krajeva svijeta, govorim hrvatskih svijeta. Jel? Znači, iz svih klubova uzeti igrači iz Osijeka, iz Sibalije, iz ovoga, iz onoga i tako dalje. I skrpa na to. I sad oni su svi za sebe. Vjerojatno mogu igrati u Dinamo. Participirati koliko, ne znam, ali mogu. Ali kao grupa nisu dobro složeni. I završena priča. I možeš ti sada se postaviti na glavu, ali veliki pomak napraviti ne možeš. To je tako i nema tu... Da sad ne seciramo ni pojedince, niti bilo šta drugo, ali to je istina jedina. To je jedina istina. Znači, neka se momčad složi, neću reći samo od sebe, ali na koncu ne možeš nikad ni baš ni znati. Imate primjera velikih klubova, svjetskih klubova, kao što je recimo ajde Barcelona sa Griezmannom, jel? Koji napravi grešku da dovede jednog takvog igrača u Barcelonu. Šta će taka vrsta igrača? Ne govorim ja da on klasno ne zadovoljava Barcelonu. Zadovoljava, ali ne takva vrsta igrača pored Messija i onih načina na koji Barcelona igra. Tako je. Igra istu rolu. Znači, sad ćeš dovesti još jednog igrača koji ti je... Nije takav primjer baš 100%, ali tu negdje približno i on će se ustanoviti. Pa kako on sada ne igra? Pa ne igra zato što ne paše jednostavno. Po svemu ne paše u to. Jednostavno ne paše. Mora se, to je veliki problem. A kod nas ti uzimaš u ono vrijeme kako nije bilo, nisi mogao birati praktički, nego kako tako, pa onda to staviš na hrpu, izmiješaš, idemo igrati nogomet. Jel? E pa sad, može ispast dobro, jel? Da. Ali u većini slučaja baš i ne može baš ispast dobro, jel? Nije to jednostavno. Jel?